Uz nazočnost potpredsjednika hrvatske vlade Damira Polančeca, tajnika ministarstva gospodarstva Vladimira Vrankovića, državnog tajnika za ribarstvo dr. Ivana Kataviša, direktora HBOR-a Antona Kovačeva, do županice Anđelko Vuko i naravno naručitelja i direktora tvrtke Sardina Postira Nike Bezmalinovića, porinut je prvi put u Hrvatskoj brod tunolovac za hrvatsku ribarsku flotu izgrađen u jednom privatnom brodogradilištu. Obrt RLE, čiji je vlasnik Mirko Rapić, je ujedno i vlasnik brodogradilišta u Vranjicu, koje se između ostalog bavi izgradnjom malih i srednjih turističkih brodova, izgradnjom ribarskih brodova te popravkom i remontom brodova. Brod tunolovac koji je u Vraničkom brodogradilištu svečano porinut je izgrađen za, kako smo već kazali, tvrtku Sardina Postira i dugačak je 40,15 metara te širok 8,65 metara sa gazom od 2,7 metara, maksimalne brzine 14,5 čvorova i posadom koju čini 12 ljudi. Kako je ovo porinuće bilo nekoliko mjeseci prije roka i uz pozitivan financijski rezultat, tvrtka RLE obrt je dokazala da se dobrom organizacijom i racionalizacijom može poslovati pozitivno i u brodogradnji, što je dojučer bilo nezamislivo. Evo što smo čuli na tiskovnoj konferenciji. Vaši susjedi, dakle Brodosplit i Brodotrogir, bi za ovakvu jednu novogradnju predvidjeli popriličan gubitak. To. Sad mi dajte komparirati, jer vi to hoćete reći da radite u pozitivi ili mi nešto ne znamo? U pozitivi sigurno ne veliko, ali sigurno pozitivi. Sigurno pozitivi. Znači, ja mali profit sa uvijek vidi. Mi ga očekujemo. Pa s čime je to tehnološka razlika proizvodnje broda u vašem brodogradilištu i u ovima koji su biti ili bi trebali biti tehnološki daleko i sve dva? Dajte nam to pojasniti. A, recimo, broj zaposlenih ljudi je sigurno primara u ovom dijelu. I što se vodi računa o svakome čovjeku na neki način, od strane nas, stavimo svakog čovjeka na svoje radno mjesto, odgovori u gradnji broda. Mi smo mali sustav brodogradilišta, ipak su to veliki sustavi, ima tu i možda je viška i administracije i svega, mi nastavimo sve to skupa ukomparirati da ta izvedbeni dio bude puno masovniji od menadžmenta i samim time, znači, administracija ne jedano zarađeno što ljudi naprave na navozima. Mi pokušavamo nešto novo dokazati da hrvatska brodogradnja može funkcionirati bez subvencija države i bez gubitaka. Hoćemo li tu tome uspjeti? Evo, Kare, mi smo pioniri. Znači, vi hoćete reći da biste vi slobodno mogli voditi uspješno Brodotrogir ili... Pa, recimo, primjera Rosetti brodogradilište u Italiji, privatno brodogradilište, koje radi sa 15 do 20% profita. Ja računam da mi možemo sa 12. Imate, znači, dakle, rješenje? Imamo rješenje. Da, dobro ste čuli što kaže vlasnik brodogradilišta i njegov glavni menadžer. Dakle, ponavljam, u hrvatskoj brodogradnji može se poslovati pozitivno i sada zamislite koliko bi milijardi eura Hrvatska uštedjela da smo tu činjenicu otkrili ranije. Ali opet, nikad nije kasno započeti ispravljati greške, a zna se da već do ljeta ona brodogradilišta koja ne budu imala prihvatljiva rješenja u restrukturiranju zatvaraju svoje navoze. Vrijeme je da se ljude poput Mirka Rapića ne samo pusti, već i snažno politički i financijski podrži kako bi pokazali sve svoje sposobnosti. Jer danas u brodogradnji poslovati sa plusom mogu doista samo najbolji, za kojima treba ići i od kojih se treba nešto i naučiti, zar ne?